Mali Medo i velika promjena. U gustoj zelenoj šumi živio je mali Medo po imenu Bruno. Bio je veseo, zaigran i volio je trčkarati po livadi sa svojim prijateljima. Ali jednog dana mama medvjedica mu je rekla nešto što je Brunu potpuno iznenadilo. Bruno, uskoro ćeš dobiti malu sestricu, rekla je s osmijehom. Bruno je trepnuo svojim velikim smeđim očima. Sestra? Što to znači? Hoće li mama i tata sada manje voljeti njega? Hoće li se sve promijeniti? Kako su dani prolazili, Bruno je primijetio da mama puno vremena provodi pripremajući mjesto za malu sestricu. Tata je donosio mekane dekice, a svi u šumi su pričali o bebi. Bruno se osjećao pomalo zabrinuto i malo ljubomorno. Jedne večeri sjedio je pokraj mame dok je tata slagao topli krevetac. Mama, hoćeš li me i dalje voljeti kad dođe beba? Bruno je tiho upitao. Mama medvjedica se nasmiješila i zagrlila ga. Naravno, moj medvjediću, naša ljubav se ne dijeli, ona samo raste. Baš kao što drveće u šumi raste više i jače, tako i ljubav u našem srcu postaje veća. Kad dođe tvoja sestrica, voljet ćemo i nju, ali to ne znači da ćemo tebe voljeti manje. Ti si naš posebni Bruno i uvijek ćeš biti. Bruno je još uvijek bio nesiguran. Ali, hoćeš li imati vremena za mene? Tata medvjed je prišao i pomilovao ga po glavi. Naravno da hoćemo. Možda će u početku beba trebati puno pažnje jer je jako malena, ali i ti si bio takav kad si bio mali. A znaš što je najbolje? Ti ćeš moći pomoći i biti njen veliki zaštitnik. Bruno je razmišljao o tome. Ali što ako me više nitko neće primjećivati? O, itekako hoće, rekla je sovica koja je slušala razgovor iz svog gnijezda. Bebe vole gledati i učiti od svoje braće i sestara. Tvoja sestrica će misliti da si ti najpametniji, najhrabriji i najbolji Medo na svijetu. Bruno se nasmiješio. Ideja da bude uzor svoje sestrici činila ga je ponosnim. Kad je napokon stigla mala sestrica, bila je malena i umotana u toplu dekicu. Bruno je prišao polako i pogledao je. Kad je otvorila svoje sjajne okice, činilo se kao da gleda baš njega. Malena šapica je pomaknula se prema njemu. U tom trenutku Bruno je osjetio nešto posebno. Više nije bio samo mali Medo. Bio je veliki brat i znao je da će sve biti u redu.